sudjelovao sam na odboru za nacionalnu sigurnost, unutarnju politiku, na poziv predsjednika odbora gospodina Hajdaš-Dončića, zajedno i sa državnom odvjetnicom, glavnim ravnateljem policije i ravnateljem sigurnosno-obavještajne agencije. Izložili smo sve što je bitno za današnju temu, a riječ je o temi terorističkog napada koji se dogodio u listopadu 2020. godine. Govorili smo i o tom samom činu, koliko sam ja uspio razabrati iz izlaganja i predstavnika parlamentarne većine i predstavnika oporbe. Svi se slažu da je riječ o terorističkom činu, da je riječ o neprihvatljivom činu. Ono što smo još razgovarali je kako kreirati ozračje u društvu koje će smanjiti govor mržnje, koji kada evoluira, nažalost, može dovesti i do ovakvih slučajeva. Evo, najkraćim crtama, vjerujem da će vas predsjednik odbora obavijestiti o zaključku. Je li bilo povišenih tonova i nesuglasja možda? Nije, bilo je normalne rasprave, ali ništa što bi nekako izazivalo velike disonantne tonove. Jeste li vi možda ravnateljici DORH-a, ravnatelju USKOK-a, Milini, rekli da niste zadovoljni s njihovim izvještajima? Danas? Ne. Mi smo razgovarali o tome što je bit ove stvari. Bit ove stvari je da posao i državnog odvjetništva i policije na tom konkretnom slučaju počinjenja terorističkog čina traje. Ali niste zadovoljni s onim izvještajima koje je od DORH objavio u prosincu? Pa ja sam rekao i na odboru sljedeće, dakle, trebalo prilike malo više od godine i pol dana da DORH izađe s onim izvješćenjem koje je izašao ovo ljeto. Nakon toga, do tog trenutka, što se meni tiče, niti smo pitali na koji način DORH, policija i SOA rade u tom slučaju, niti smo utjecali ili da bilo kakav pritisak i ne daj Bože smjer vođenja istražnih radnji. Nakon što su oni to objavili, ja sam zatražio izvješće. Da vidimo o čemu se radi. Kad sam vidio ta izvješća, bilo je niz otvorenih pitanja, koje iz čitanja tih dokumenata za mene nisu bila odgovorena. I to sam rekao još ovoga ljeta.